Prvi gosti u studiju, govorit ćemo malo o 90. i 91. godini. Vraćamo se u vrijeme Domovinskog rata. S nama su u studiju Tomislav Božić, predsjednik udruge dragovoljaca Ministarstva unutarnjih poslova i Zbora narodne garde 90. i 91. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro također vama i vašem gledaocima. Hvala vam lijepo. Tu je gospodin Ivan Jurjević, dopredsjednik, znači udruge dragovoljaca Ministarstva unutarnjih poslova i Zbora narodne garde. Kratice su MUP i ZNG, to znamo, ali ljepše ovako zvuči kad se cjelovito kaže 90. i 91. Dobro jutro. Dobro jutro. Prvo nekoliko riječi. Baš jučer je obilježen dan sjećanja, čini mi se, u Polači i Tinju na žrtve koje su stradale ovog datuma. Jel? Jeste jučer, bijele, znači 18.9.1991. godine je počeo napad na mjesto Polača i Tinj i tada je poučeni ljudi iz mjesta. To je tragedija mještana, znači tih gdje su počeli ta neprijateljska dejstva prema našim ljudima, domaćim. Prema, da, civilima, ne samo prema vojnicima. Prema civilima, tako je. Znači, napadnuta su sela i sela su paljena. Da, da. I ubijani ljudi koji nisu uspjeli se povući s hrvatskim vojnicima. Tako je. Koliko ljudi tad stradalo u Polači? Pa u Polači je jedan čovjek stradao od granate koja je neprijateljska, koja je čovjeka ispred kuća ubila u Prtenjačama, ili tako? Mislim da se zvao Jere Prtenjača, Jerko. Jerko Prtenjača, ja sam baš radio očevid tada. Da. Pokopali smo tada ga u njegov vrt, u kući, pošto nismo mogli tijelo prebaciti u tom trenutku. Jel? Da. Nek tek poslije kad se osloboda Polača, ono se napravi ekshumacije, posmrtni ostaci pokopati u groblje. Vi kao udruga obilježavate, možemo reći, gotovo svaku obljetnicu u ovom našem zadarskom kraju, u zaleđu, znači da se ne zaboravi. Pa uglavnom da. Uglavnom da. Nas dosta ima u udruzi iz svih mjesta, okolice Zadarske županije. Da, da. Tako da neko pokriva Nin, neko Polaču, neko Biograd, Pakoštane. Svakom svoje, da tako, tako kažemo. Je, tako je, tako je. Ko se nalazi negdje u blizini toga, da. Tako da. Onda su to i ljudi koji se i poznaju, jer su u blizini jednih mjesta. Pa mi koji smo došli 90. godine, pa već se nismo vidjeli 30. godine, iako smo u istoj županiji. Da. Tako da. Nekad je i taj način okupljanja, obilježavanja, da se i vidimo, nađemo i pričamo o tim događajima i tako. Da se ne zaboravi, opet još jedan put kažem. 28. rujna, znači ovog mjeseca, postavljate spomen ploču nestalim hrvatskim braniteljima. Nažalost, nisu samo nestali, zna se da su stradali, no ne zna se gdje su im tijela pokopana. Znači, gdje? Pa znači, imamo 28. u Zelenom hrastu, to je bila jedna, kad je Zadar trebao dobiti oružje od Zagreba, onda je tu dolazio prethodnica bila Međugorac Gento i Franjo Jug, koji su sa vozilom išli ispred kamiona, koji su uhvaćeni u Zelenom hrastu i tu, tada im se gubi svaki trag. Odvedene su od strane domaćih četnika koji iz tih mjesta, uz potporu tada JNA, takozvane na te Jugoslavenske armije, koja je isto učestvovala u tome. Tako je, koja nas je napadala pod Petokrakom. Tako je. Da. Što se tiče ovih ljudi, vjerujem da ti neki, znači ovaj koji su bili na suprotnoj strani, znaju gdje su tijela pokopana, vjerojatno, ali ne žele otkriti. Ma gledajte, to je bila, znači, 90. 28.9. 28.9.1991. godine je bilo još ljudi koji su i djeca koji su svi živjeli na tim prostorima. Znači, to se donekle u tim mjestima komuniciralo normalno. Jel, pored tih barikada, što jedino su imali obaveze noćne straže, barikada prije toga, a već je to i krenulo, jel, u jednom negativnom smislu, da otvoreni rat protiv stanovništva i građana Hrvatske države i protiv Hrvatske države. Stvaranje Hrvatske države.
Nekoliko riječi o samoj udruzi. Spomenuli ste da imate dosta članova. Da. Pa naša udruga je pretežno ljudi od koji su uključeni u Domovinski rat od 90. do 91. godine i sama nosi naziv MUP i Zbor narodne garde. Neki su bili policiji za posebne namjene, neki su bili poslije u vojsci, u vojnoj policiji, u ministarstvu unutarnjih poslova, tako da je bilo svoje u obrani, znači te dvije godine, najteže za Hrvatsku. Da, točno. I ti ljudi su pretežno u mirovinama. I sad imamo potrebe da obilježimo te datume, da se sjetimo. Uglavnom, nastojimo da u toj udruzi budu ljudi čestiti, pošteni, gdje nećemo imati problema s njima. Uglavnom, surađujemo i sa drugim udrugama. Proisteklim iz Domovinskog rata, što, je, da, što bi trebalo biti normalno. Tako je, tako je. Znači, imamo i novu udrugu osnovacu isto u samome Zagrebu. To je isto policija koja je bila smještena u Pionirskom gradu. Tako da su i ta udruga, jer više s nama je povezana, jer nas je dosta bilo u samo Zagrebu tada, koji smo poslije došli u Zadar. Da. Obuka je vršena, možemo reći, obuka je vršena u Valbadonu. Nakon obuke smo došli u Zagreb na Tuškanac i Pionirski grad. Odatle se poslije raspoređivalo po svim upravama, tako su nastala i policijska uprava i Zadarska i Vinkovci i Kumrovec i tako dalje, sve ovdje. To je došlo od policije za posebne namjene od 90. godine. Tko mogu biti članovi, znači, a tko ne mogu biti članovi vaše udruge? Pa članovi mogu biti. Recite. Svi koji su bili, a ne mogu. Pa ne mogu oni koji, pa i oni sami ne mogu, jel? Jasno. Mislim, nisu čestiti, nisu održali svoju odanost prema i ministarstvu unutarnjih poslova i Hrvatskoj državi. Jasno. Ali prvenstveno ljudi, znači, koji su 90. i 91. se uključili u jedinice koje su, možemo reći, tako je, branile Hrvatsku. Znači, da, ljudi koji su došli stvarati Hrvatsku državu iz civilstva. Znamo mi da su ljudi prije radili u Bagatare, primjer u Zadru, ili u Kidrića, u Luci ili bilo kojoj firmi u Zadarskoj. Ja sam eto bio tada pomorac, radio sam na Jadroliniji i onda sam došao sa Jadrolinije u policiju. I to su ljudi, znači primamo ljude koji su došli stvarati Hrvatsku državu. Znači, jer oni ljudi, svaka im čast, ali i o tim ljudima koji su bili u onome sistemu u miliciji, koji su čestito i pošteno odradili za stvaranje Hrvatske države, jer je bilo i ljudi ti koji su dosta učestvovali u stvaranju Hrvatske države. Točno, možemo reći i koji su i JNA bili također i Hrvati, koji su pobjegli na vrijeme da ih ne ubili ili ne znam što. Jel? Moj zapovjednik je bio čovjek koji je bio prethodno u JNA, ali znao tablice gađanja na topu. I Žgela i Loka su bili, znači, sudionici Domovinskog rata. Tako je. Znači, trebamo i te ljude zahvaliti. Ali bilo je i od tih ljudi i među njima koji su bili po zadatku. Ja ih nazivam po zadatku zato jer mislim da ima njih koji dan danas ne prihvaćaju ovu državu, a koji su uredno plaćeni bili od strane Hrvatske države za stvaranje. Da, znači, bili su... mi malo sada spominjamo i petokolonaše te i snajperiste po Zadru, jer mi smo živjeli u jednoj državi Jugoslavije, ali koja je
koja je dosta bila, dosta ljudi bilo naklonjeno toj Jugoslaviji, je li? I ona nije mogla, ona, oni se nisu mogli odreći toga, je li? Jer je njima ni lijepo bilo, dosta njih je bilo koji su uživali u toj državi. Kažu da su pripadnici te takozvane JNA, je li? Živjeli kao mali prinčevi u bivšoj državi, znači. I oni njima to više. Takozvane Jugoslavije. Tako je, tako. A što se tiče ovih naših dečaka, znači, naši dečki, većinom kod nas u udrugu su dečki koji ne može doći sa, rećemo, s kaznenom prijavom u udrugu, zato jer ovi kaznena prijava, mislim, u smislu da je u pitanju droga ili neka kaznena djela. Ne možeš sada čovjeka stavljati u isti koš zato što ima neku prometnu nezgodu i dobija ovi kaznenu prijavu. Ali ako je radija, ali ko je krao i neke znači, teža kaznena djela koja je radio. To, moralne kvalitete, ne samo pripadništvo od 90. do 91. godine. I većinom, znači, mi smo samo, znači, tu 90. a 91. koji je bio u MUP-u i koji je bio u ZNG-u. Da, koji još došli. Kad nije smjela se formirati Hrvatska tako vojska, pa je bio zbor Narodne garde. Još nešto 3. listopada također postavljate, otkrivate zapravo spomen ploču još jednu, to je Ivica Erstiću iz Sikova. Da. Da, mi pokrivamo taj prostor gdje nisu obilježena još mjesta stradanja. Međutim, želju imaju obitelji od tih stradalih. Kako ćemo dalje ići u očuvanju toga i održavanju toga, u buduće morat ćemo naći neki način, modus ko će to priuzeti. Uglavnom, naša aktivnost je dosta velika. Da, veliko je područje. Veliko područje. Nažalost, dosta je stradalo i tako, ali ne smijemo dopustiti zaboravu. Onda neku poruku ne dajemo mladima da jednostavno moraju tu našu prošlost učiti i znati što se dogodilo, da se to više nikada ne ponovi. A cilj nam je da zaista obilježimo sva mjesta naših stradalih. To je lijepo čuti. Prošle godine ste postavili jednu spomen ploču, čini mi se, pogledat ću ovdje, Željku Đinđiću, pripadniku vojne policije, jel? Da, prošlu godinu smo imali dvije ploče. Dvije ploče, znači jednu smo postavili za pokojnog Mirka Đinđića koji je poginja na predijelu Sokoluša između Vrane i Kakme. I stavili smo Kovačević Tomislavu, Ivicu Reugiću isto i Zeliću u Radašinovce, ili tako to su Radašinovci, predio Radašinovci. To su ljudi koji su 91. godine za Božić nosili, tu je ostao jedan Pupovac, ali? Starac, po prezimenu Pupovac, ali? On je ostao tu u kući i ovi ljudi su njemu 26. donijeli ovi janjetnu, mislim da je bila janjetna pečena i vino, ali, kao da ga počastu, jer oni su njega hranili svakodnevno. Ali taj Pupovac je toliko bio nepomirljiv sa idejom Velike Srbije, vjerojatno kao i ostali. Samo se pritaja jer oni ne smiješ im leđa nikako krenuti. Jel? On je napravio ljudima sa čekušu na način da je četnike doveo u svoju kuću priko koji su bili. I dok kad su ovi koliko je imao jedan Ivica Rogić povjerenja, on nije ni pušku iz auta, je li tako? Ne, on je ostavio pušku u autu i ovi išao nositi. Kad su oni ušli u kuću, on je rekao, idem vam ja uliti piti, da bi izašao van iz kuće, da bi ovi četnici ušli u kuću i njih pobili u kuću.
Tako da i onda smo tu napravili taj spomenik isto. Ali te spomenike radimo stijene. Stijena, zašto baš stijena? To prekrasno izgleda. Zašto da. Stijene ste izabrali? Pa stijena, gledajte, stijena je jedna čvrstoća hrvatskog vojnika. Mi moramo znati da hrvatski vojnik je od ništa. Znači, možemo reći golim rukama. Ali svojom čvrstoćom, znači, jakošću, čvrstoćom, on je krenja u stvaranje hrvatske države. I svaki hrvatski, znači, vojnik koji je poginje negdje, ovdje gdje mi budemo stavljali, ćemo mu staviti stijenu. Bravo. Znači, stijenu za čvrstoću hrvatskog vojnika. Eto, da, znači, kao Svetar Petro, stijena na kojoj će se graditi hrame. Tako je. Biblijsku malo motiva je, da obacimo. Kamena imamo. Tako je, ne. Bravo, to ste dobro rekli. Vratimo se sad malo u tu 90. 91. godinu. Nije bilo dovoljno oružja, male količine, no hrvatsko srce je odradilo svoje. Kako je bilo ući, primjerice, u postrojbe, vi ste ministarstvo unutarnjih poslova, ako sam dobro shvatio, u tu nesigurnost, možemo reći tada da je bilo pripadnika, kao što je gospodin Tomislav rekao, pripadnika drugih koji su tamo, koji nisu htjeli u hrvatsku državu. Kako je bilo ući, znači, u MUP tada, u 90. godine, recimo? Pa tada je već slutlo se što će dogoditi hrvatskom narodu. Međutim, nije za ne spomenuti i prvu civilu žrtvu na našem prostoru u Dalmaciji, pokojni Željko Boston u Vodicama je ubijen ispred praga svoje kuće 89. godine. I to je jedan val kompletno zahvatio nas da ćemo doživjeti sudbinu. I sasvim normalno da smo stali u obranu države Hrvatske. Tada nije bilo poziva, nego je organizirano se išlo. I tako da smo uz određene vremenske periode, tečajeve, odlazili tako na teren kako bi završavali. Jeli? Tako bi odlazili na teren. I tako smo formirali jednu stabilnu, tada, za nas i snagu, da smo mogli poduzimati mjere bez razlike što nismo imali toliko oružja i nismo bili opremljeni i tako dalje. To je dolazilo sve pomalo poslije. To je dolazilo polako, znamo što se oružja tiče. Ljudi su se prijavljivali tada u mjesne zajednice, mjesne odbore. Tražili bi da budu hrvatski vojnici, ali nije bilo oružja. Nije bilo oružja. Često na stražama su se mijenjali ili na teren bi dolazili ljudi bez oružja i preuzimali oružje od onih koji su otišli na odmor dan dva. Tako je. Sjetimo se tih vremena malo, izbora Narodne garde. Ma gledajte, ta vremena su bile za naše ljude, ali, mještane, ljude sa sela, ali teška. Zašto? Zato jer to su ljudi koji su išli sa srcem bez razmišljanja, na primjer, što može tenk, avion ili ono napraviti, ali on je imao lovačku pušku, znači. Čak jedno vrijeme se bila je 90. godine, ja znam, da su ljudi od volana, od fiće, pravili, od cijeve od fiće, znači volana, oni su pravili neke puške za valjda to 12-ica. Tako je. Tu bi se stavljale čahure od lovačkih pušaka. Tako je. Onda su radili koktele razno razne, onda su radili bombe od limenki. Sa fitiljem. Tako da, gledajte, taj narod kad je krenio stvaranju države, on je stvarno golu u ruku krenio. Znači, on nije imao neko oružje za stvaranje države. Čak i kasnije, na primjer, sjećate se kad je Budimir Lončar bio u Ujedinjenim narodima, on je čak rekao da treba sankcije Hrvatskoj udrti da se mi ne bi naoružali. Jer njega nije bilo briga što imaju tenkovi, avioni, VBR i topovi, automatsko ta oružja. Dobili smo mi sankcije, bili teško smo mi nabavljali oružje, bili poslije. Da, tako je. Teško je, zato kažem, ljudi su, koliko ja znam,
bila je jedna tvornica u Stankovcima koji je prvi počeo neke bombe praviti, mislim da je za neke... Tako je. Da, vidio sam i snimka, pošto nam je nedavno sad bio čovjek iz Stankovačkog kraja, obilježavanje Stankovačko-Benkovačkog, jel, bataljuna, Benkovačko-Stankovačkog bataljuna, pa sam vidio kako puca neko sa improviziranom puškom na neke od tih snimaka koji film je bio također prikazan baš ove subote. Pa gledajte, mi ćemo inzistirati na tome da se ovi napravi neki muzej, mada to neki ne želu u Zadru, ne želu zato jer oni ne vide u sebe. Ali mi ćemo inzistirati na nekom muzeju u stvaranju hrvatske policije i vojske, ZNG-a, i o to oružje, da napravimo muzej od toga oružja. Mislim da vjerojatno... Improviziranog, da. Tako je, da se vidi s čim je počela se hrvatska država. I Bagat je počeo neke stvari, čak i u Bagatu su se radile te improvizirane puške. Da. Mislim, danas je to smiješno kad ti to uspoređuje sa ovim, naravno, modernim oružjem. Ali, pazite, to je napravljeno sa srcem i mogu reći da je poslužilo u početku. Je. Jednu sigurnost da si imao nešto u sebe. Mislim, kad danas razmišljaš, kad vidiš što si imao, dobro bi bilo da utečemo drugi put. Pobjeći Italiju. Pobjeći, jer gledajte, u to vrijeme 1991. da su to bili junaci, ali i vojska ili bilo što. A to je bagra, razmišljaš, od naroda koja leđa ne smiješ okrenuti Srbi, ali ne svi Srbi. Ja govorim, idemo na Srbe koji su se pobunili protiv hrvatske države. Nećemo spominjati opet ni Srbe, one koji su tu ostali i oni su imali svoj doprinos prema hrvatskoj državi. Dosta njih, ali tako. Mada ovi tu sada se uveličavaju neke brojke. Gledajte, nas je 97.000 ošlo u Zagreb. 7.000, znači dečaka je ošlo u Zagreb. Govorimo o MUP-u. Znači od MUP-u, govorimo 90. Ja mislim da sada dragovoljaca, samo Zadarska županija ima 35.000. Ja mislim da ima kakvi smo. Ali ovi, zato jer je sada se kolač dili. Kad kolač se dili, onda ga svi hoće. Ali kad je bilo ono iz početka, nije baš bilo to. Znao mi je dobro, jer ja sam bio tu u Zadru, isto prvi dana. Nije to baš tako bilo naklonjeno nama, znate. A čujte, teška su vremena bila, nije lako bilo odilaziti onda na bojišnicu, jel, tako rečeno, sa, ne znam, stetejcem, s pištoljem, na tenkove ići. Tako je. Jer dobro se sjećate onim kad bi oni noću palili, jel, tenkove, kakav je to zvuk bio neugodan za slušanje, mi tenka ni za živu glavu nismo imali, jel, za lijek nismo imali tada u staru. Pokojni Bašić u Tinju. On je pištoljon, on je ubijen, znači, u Tinju, kod crkve, ali on je pištoljon 90, kad je baš Tinji pročet, znači, na jučerašnji dan, on je pištoljon išao na tenk. I tom prigodom poginuo. I tom prigodom poginuo. To može se usporediti sa onim junacima bivše države, ona Nada Dimić ili kako je bila. Kad je Dekon pokljela tenk, ali to smo svi učili u školi, filmovi su snimani, a ovo se ne spominje. Da, tako je. Ali ovo je istina, ali nada. Propaganda radi svoje, da tako kažem. I Boško Buha ili Paz Slavko, ide metak, hvala Mirko, spasi život. Da, točno. Odnos snaga u to vrijeme, znači, malo naših ljudi, ali oni nisu prodirali tamo gdje su se bojali, gdje su vidjeli da je na položajima nekoliko ljudi, nisu tako lako išli to napast bez 10-20 puta većih snaga. Da, međutim, oni su već imali obilježene svoje karte stvaranja Velike Srbije bez razlike na stanovništvo koje je bilo na tome području. To je prije nego je to krenulo, sve napravljeno, tako da tek mi smo uspostavili linije negdje 92. kraj 92. Da su oni čistili prostor etnički kako bi mogli što više uništiti Hrvatsku. Ja? Bez razlike na granice koje su oni uzeli, oni su imali svoj cilj, Karlobag, Virovica, Karlovac. Ja?
tako i Dalmaciju, Presić i tako dalje. A mislim da je pao Gospić, recimo, tada u Lici. Pa da je pao i Gospić, pa da je pao i Biograd i Zadar. Oni bi pristikli Hrvatsku, tako da njima je bio i cilj taj da se ne spoji i da nije Hrvatska održiva. Hvala Bogu, to smo spriječili uz veliki broj žrtava. Tako da, mislim da više neće pasti na pamet stvarati veliku Srbiju na... Bar na području Hrvatske. Na području Hrvatske. Još jedan put kažem, 1991. godina je bila izuzetno teška. Padala su i mjesta, došli su tu do grada, jel, evo sad ćemo uskoro slaviti i obljetnicu obrane grada Zadra, gdje su isto tako slabo naoružane snage obranile grad, znači da su ovi stali na granicama grada, ali poslije naravno kad su odbačeni, ja ću reći posebice istaknuti operaciju Maslenica, jel, koja je teška bila, ali je vratila vjeru u srca da će se Hrvatska obraniti, da ćemo dobiti taj rat. Je. Udruga, što slijedi, što postavljate sad ove spomenike, što još planirate sad do kraja godine, recimo? Pa udruga, mi imamo sad u istinu obilježiti i jedne dečke od Zagreba koji su poginuli na Debeljaku. Onda stupamo u kontakt sa drugim udrugama na nivou Hrvatske države, pa čak i Hercegovine. Da. I mislim da ćemo, naš je plan da se i borimo za te dečke naše koji su bili u ratu, sad ćemo dati jedan prijedlog za zakon, ali tako, koji će tražiti prava tih dečaka koji su bili u ratu, jer većinom ljudi idu u mirovinu i dobiju mirovinu, ali primjer govorim za njega ili za mene ili bilo koga, mi idemo u radnu mirovinu. Ali mi nemamo nikakve zasluge od Hrvatske države koja nečim nas nagrađiva što smo stvorili Hrvatsku državu. Znači, mi ćemo tražiti da nam se uvede neka boračka razmišlja za stvaranje Hrvatske države. Mimo našu mirovinu. Neka, ali slušaj, ti meni daj 10 eura, ja od ti 10 eura ću primiti kao nagradu. Ne, znači simbolički više onda. Ti ćeš meni dati moji 10 eura, slušaj, ako njega nije sram, neka mi da 10 eura. Jer ja sam došao 90. I stvorio sam Hrvatsku državu, ti će meni dati 10 eura i ja ću od ti 10 eura sa njim piju popiti. Ali to će biti tih 10 eura što smo ja i on državu stvarali. Znači, neće biti 10 eura za onu moju mirovinu što sam ja radno zaslužio, nego za to što ja sam stvara Hrvatsku državu kao borac. Eto, to ćemo isto tražiti i to imamo razgovor kod ministra. I tako, većinom vodimo računa i malo o žrtvama Drugog svjetskog rata i on to uspješno rješava neke stvari. Dobro, to će nam biti tema za Drugi svjetski rat, da. Nećemo sad vezivati uz Domovinski. To će nam biti tema. Dečki, hvala vam lijepa na ovom gostovanju. Hvala vam. Želim i dalje da uspješno obilježavate ovakve, znači, akcije pogibije, mjesta pogibije hrvatskih branitelja, jel bili iz Zadarskog kraja ili ne. Jel Zadar ima ogromnu bojišnicu, to ne smijemo zaboraviti, koju nismo mogli sami braniti. To je bilo 100 kilometara, ako se ne varam sve skupa. Tako je. Sjetimo se, u Zadarsku županiju je Knin spadao, jel? Točno. Da, prije. Znači, od Knina do Koranskog mosta. Tako da je ogromna bojišnica bila koju su pomagali braniti i svi dečki iz cijele Hrvatske, jel? Uz ove naše, jel? Koji su bili tu. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju i dalje ćemo pratiti ovakve vaše akcije u svakom slučaju. Hvala vama što ste nas pozvali. Ništa. Hvala lijepa, dragi gledatelji. Mi sad, nakon ove priče iz Domovinskog rata, odilazimo malo u povjesnice našeg Zadra, znači prilozi iz povijesti.